Jedan od stubova Raiffeisen strategije održivosti jeste biti odgovoran bankar, čiji je cilj stvaranje dugoročne dodatne vrijednosti za društvo. Pored financijskih rezultata, mjerilo poslovnog uspjeha banke su društvena odgovornost te djelovanje na području ESG-a. ESG predstavlja set kriterija koje kompanije i investitori koriste za ocjenu nivoa održivosti i etičnosti svojih aktivnosti i investicija. Glavna pitanja u okviru ESG koncepta su kako kompanija utiče na životnu sredinu i koje su mogućnosti za ublažavanje rizika tog uticaja. Raiffeisen banka Bosne i Hercegovine aktivno sudjeluje u izradi godišnjeg izvještaja o upravljanju održivošću RBI grupacije, koji ima za cilj informisanje javnosti o ciljevima održivosti grupacije kao i postignućima u oblasti ESG-a.